Naime, teritorijalna vatrogasna jedinica u Prijedoru obilježila je značajan jubilej, 130 godina vatrogastva. Tim povodom održana je i smotra vatrogasne jedinice, predstavljena su nova vozila, prezentovana je knjiga o istoriji ovog vatrogasnog društva. Veliki požar koji je 1882. godine uništio gotovo sav Prijedor, ponukao je lokalno građanstvo da se u Prijedoru osnuje vatrogasno društvo. Zahvaljujući vrijednim zapisivačima iz prošlosti, sačuvano je mnogo toga, što je Milenku Radivojcu pomoglo u pisanju knjige o Prijedorskom vatrogasnom društvu. Sve je počelo posle tog velikog požara, kada je stanovništvo, lokalne zanatlije, trgovci koji su ostali bez svoga blaga, odjednom shvatilo da treba se naći neka organizovana jedinica koja će to spašavati. I te 1883. godine došlo je do osnivanja prvog vatrogasnog društva u Prijedoru, koje, kažem, uz sve nedaće do Prvog svjetskog rata, pa prekid za vrijeme Prvog svjetskog rata, pa period između dva svjetska rata, siromaštva i bijede, pa izgradnja doma 1940. u samo predvečer Drugog svjetskog rata i radost da uđe u novi dom, počinje rat, pa se opet sve devastira od 1948. godine nadalje, sve neki do 1970. godine, kada je vatrogasno društvo u Prijedoru dobilo vatrogasni dom, kada je taj dom kasnije podignut na sprat i sve do današnjih dana. U posljednjih nekoliko godina intenzivirana su ulaganja u vozni park vatrogasnog društva, ali i opremu vatrogasaca. Tokom posljednjih godinu dana u vozila i opremu uloženo je preko 400.000 maraka. Danas Prijedorska teritorijalna vatrogasna jedinica zapošljava 32 ljudi. Veliki jubilej vatrogasaca, svih vatrogasaca Prijedora, uključujući znači i profesionalna i dobrovoljna vatrogasna društva koje egzistiraju na području grada Prijedora. Da napomenem, znači vatrogasno društvo Omarsko, vatrogasno društvo Kozarac, naravno i vatrogasno društvo Prijedor koje je sastavni dio ove jedinice. Ovo ste vidjeli ovdje su nova vozila koje smo u posljednjih godinu dana, nova vozila i oprema koje smo u posljednjih godinu dana dobili. One će nam služiti znači da što efikasnije i što brže obavljamo svoj dio posla, odnosno zanavljamo onaj dio opreme koji je potreban. Podršku vatrogascima pružila je gradska administracija, koja ovom društvu kontinuirano pruža značajnu financijsku pomoć. Nije ni čudo što smo željeli da ih ovako opremimo, jer kad jedna organizacija radi 130 godina, onda je to znak da su opstali, da su se dokazali, da imaju svoje mjesto i u Republici, a naročito u našem gradu. Tradicija duga 13 decenija biće nastavljena, kaže u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici. Sa novim vozilima i profesionalnom vatrogasnom jedinicom građani Prijedora ne treba da brinu.